Evo ja kao pravaš mogu reći, mi pravaši koji smo prvi stali na prag domovine, koji smo se borili za Hrvatsku, stvarali Hrvatsku i stvorili Hrvatsku. Kako u ratu, tako i u miru želimo napraviti sve ove korekcije i nedaće koje se dešavaju u Hrvatskoj državi i u hrvatskom narodu, da napravit ćemo sve da vratimo iz van domovine naše ljude koji su da li namjerno ili nenamjerno potrani iz hrvatske domovine trbuhom za kruhom i u emigracije naše koji su kapitalci, koji imaju šta da za ovu domovinu i dignuti standard hrvatskom narodu onakav kako njemu pripada i da Hrvatska stane na svoje noge konačno u povijesti, a ne da nas vode oni koji nikad nisu volili Hrvatsku, a ne vole je ni danas. Želim još poručiti, odnosno čestitati Uskrs, neka bude blagoslova puno u hrvatskom narodu i hrvatskim obiteljima. Ja vas pozdravljam starim hrvatskim pozdravom, Bog i Hrvati za dom spremni.